Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi ovotjedni broj Hrvatskog glasnika saznaćete u narednim minutama. Kada neku vijest donese neka državna izvještajna agencija, onda se ona širi po svim portalima koji imaju pristup njoj ili se kopira i raznosi na sve strane, kako na novinske web stranice, tako na društvene mreže. Tako je bilo i 10. srpnja, na dan rođenja, prigodom 163. obljetnice jednog od najvećih svjetskih znanstvenika Nikole Tesle. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Stiskanje žalosti, naslov je tjednog komentara iz pera Timea Horvat. Izbori za zastupnike narodnosnih samouprava moraju se održati na isti dan s općim izborima za mjesne samouprave. Sukladno zakonskim odredbama, narodnosti izbori neće se održati u svakom naselju. Oni se mogu raspisati samo u naseljima gdje se prigodom posljednjeg popisa pučanstva najmanje 25 osoba izjasnilo pripadnikom dane narodnosti. Državno izborno povjerenstvo će navesti imena naselja i županije u kojima će raspisati narodnosne izbore. Odredit će i to koliko preporuka moraju prikupiti kandidati i liste da budu uzeti u registar. Izbore za državne narodnosne samouprave raspisat će se za svih 13 narodnosti u Mađarskoj. Prema popisu pučanstva iz 2011. godine, Državno izborno povjerenstvo bi trebalo raspisati narodnosne izbore u 2715 naselja, od toga u 134 hrvatska naselja. Ali će se izbori održati samo ondje gdje se kandidira najmanje 3, odnosno 5 kandidata, te svi prikupe najmanje 5 preporuka. Jedan pripadnik dane narodnosti može podupirati i više kandidata. Pri kraju petogodišnjeg mandata, razgovor s predsjednikom Hrvatske državne samouprave Ivanom Guganom, donosimo drugi dio intervjua. Stipan Mandić je dobio naslov počasni građanin sela Čavolja. Bili smo u Hrvatskom kulturno-umjetničkom kampu u Udvaru. Gradišćanski ambasadori završili 4. putovanje po staza naših starih. U glasnikovom prilogu na 4 stranice pišemo o drugom turnusu 14. državnog kampa Hrvatskog jezika i kulture. Bili smo na zajedničkoj folklornoj večeri ansambla Lado i Mane u Budimpešti. Na shodišću Ognjogascev, Vojnikov, Viteških redov kod Židanske Peruške Marije. Na Danu sela i Hrvatskom danu u Tomašinu, te u Hrvatskom kampu Tradicija za kerestursku djecu i na 6. šokačkom pikniku u Vršendi. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica. Pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjednik Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet radija Croatica, a ne zaboravite ni na portal www.glasnik.hu. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Croatica. Budimo zajedno u oazi Hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj Hrvatskoga glasnika.